Hvala. Evo na početku nekakav dojam koji ja ostavljam u javnosti ovako da sam dosta strog i da nekako u toj želji da Hrvatska bude slobodnija od korupcije znam i žešće napasti pojedine ljude, ali isto tako red je kad nekad pretjeraš, red je ili kad možda pogriješiš, red je ispričati se. Primjer prema povjereniku za informiranje, sada već bivšem Pičuljanu, tu kada je čovjek bio imenovan, bio je predložen od vladajuće većine, ja sam bio dosta strog u tom prvom nastupu, možda i previše strog i moram sad priznat da me čovjek razuvjerio da je u okviru ovog konteksta u kojem je djelovao da se trudio raditi svoj posao pošteno. Pa evo, ispričavam se zbog tih težih riječi, ali možda su ga i one natjerale da u tom svom djelovanju svoj posao obavlja kako treba. To je na početku. A onda sada malo o samoj temi. Dakle, nije mi bila tada namjera biti namjerno prema njemu zločesni, strog, nego sam uistinu bio uvjeren da vladajući nešto mute, ali evo čovjek je radio svoj posao kako treba. To je prvo. Drugo, dakle što se tiče samog Zakona o pristupu informacijama, djelovanje samog ureda povjerenika za informiranje, ja sam uvjeren da će i ovi ljudi u okviru svojih mogućnosti raditi svoj posao onako kako treba. Ali mi imamo tu niz problema i mi imamo načelnu želju kao da svi budemo transparentni, imamo načelne izjave same Vlade da je transparentnost zapravo jedan preduvjet za borbu protiv korupcije, ali kada Vlada dođe u probleme s određenim informacijama, tada vidimo da ono što je bilo proklamirano, to više ne vrijedi. I sam predsjednik Vlade je zapravo sve ono što je govorio kada je preuzimao HDZ, da će on promijeniti HDZ pa samim time i Hrvatsku, da je sve to palo u vodu. Prvo je na udar došlo Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa i često se priča ovdje kao povjerenstvo nije dobro radilo svoj posao, radilo je ovako i onako, ali što se dogodilo? Jedna vrlo jednostavna stvar. Kada je Andrej Plenković došao na udar Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa, sudovi su počeli donositi drugačije odluke, počele su padati odluke protiv političara, pa je tako pala odluka ne samo protiv Karamarka, pala je odluka, ja sam to rekao, Davoru Bernardiću, pala je odluka protiv Davora Bernardića, pala je odluka protiv niza političara. Mnogi nisu mogli, mnogima se nije moglo uopće odlučivati na Povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa. Pokojni Milan Bandić i sve odluke koje su donesene bile protiv njega također su pale i sad se političari vade na to, pa i sam Karamarko kaže pale su presude koje su protiv mene, odnosno odluke koje su protiv mene donesene. Nisu, jednostavno povjerenstvo više ne može odlučivati o povredi načela obnašanja dužnosti. Je li to dobro? Nije. Bolje je da su etički standardi viši, da imamo tijelo koje se ne bavi samo je li netko učinio nešto koruptivno, nego tijelo koje može reći ovo nije etično i poslati poruku određenom političaru nije to dobro, ušao si u nekakvu možda ne sivu zonu, ali si blizu sive zone, pazi što radiš. To je dobro da vratimo povjerenje u institucije. Nažalost, mi smo to sad izgubili samo zato što je Plenković došao na udar povjerenstva, što zbog Finske, onog putovanja, dakle, gdje se išlo zapravo na stranački skup, a sa novcima Vlade, pa onda imenovanja rođaka, sestrične i ostali na razne pozicije, onda ova afera Borg. Dakle, to je sve srozalo, dakle, našu tu instituciju koja je trebala biti jedna prva linija obrane od korupcije. Onda isto tako sad povjerenik za informiranje, imamo situaciju da se konstantno, dakle, pokušava izbjegavati, dati određene informacije, ne od samog ureda, nego dakle od čelnika koji su na čelu određenih ili tijela ili općina. Evo, spominjala se ta općina Seget, konstantno se spominje u raspravama saborskih zastupnika, a ja sam iznio ovdje u stanci, volio bi da se na to osvrnete, ovog pitanja novog odnosno izmjena Zakona o arhivskom gradivu i arhivima. Dakle, gdje vi za arhivsko gradivo nemate se kome žaliti.
Ne možete se žaliti povjereniku za informiranje kad je u pitanju arhivsko gradivo koje ne možete dobiti. Što se krije više? Čega se bojimo u tim arhivima i što se više krije? Dakle, prošlo je previše vremena. U slobodnoj Hrvatskoj smo dakle, evo, 34 godine. Što se više krije? I onda sam se prisjetio u stanci kada smo uoči izbora lokalnih, predsjednik Sabora je bio Božo Petrov, tu se nije smio dignuti jer ako bi se digao, otišao na WC, preuzeo bi netko od potpredsjednika, zaključio bi sjednicu, a mi smo željeli da prije nego ode s te pozicije da donesemo dva bitna zakona. Prvi je bio Zakon o arhivima gdje smo željeli otvoriti sve komunističke arhive, arhive UDBE i drugi je zakon bio da ovrhe za HRT ne obavljaju odvjetnička društva nego sam HRT jer to je jednostavan postupak, to je rješenje koje se izdaje. A razna odvjetnička društva, najviše društvo Hanžeković je ostvarivalo tu milijunsku dobit na tim poslovima s HRT-om. I šta se dogodilo? Donijeli smo zakon, nakon donošenja zakona izlazi dosje Vladimira Šeksa da je bio operativna veza UDBE pod kodnim imenom Kolega. Mi smo već izletili iz Vlade, dakle donesena su ta dva zakona, Zakon o arhivima i ovaj Zakon o HRT-u. Dakle, izlazi taj dosje i HDZ donosi novi zakon, zatvara arhive. I pazite, nije meni problem kad vi nekoga napadate zbog hrvatstva, da je on povezan s bivšim režimom, da su tu komunistički simboli bili na prosvjedu, ali onda budite ljudi dosljedni. Pa vi sami se suočite sa svojom mračnom prošlošću. Sami se suočite s činjenicom da su ključni ljudi dakle koji su sudjelovali u stvaranju Hrvatske bili dio tog bivšeg režima. I onda se ne možete onda napadati, ako ste prihvatili to kao činjenicu da bez tih ljudi niste mogli stvoriti Hrvatsku ili da su oni u tom trenutku bili potrebni jer znamo da smo bili izvrgnuti agresiji, da nam bilo kakvi sukobi unutar samog društva u tom trenutku nisu odgovarali. Pa onda ne možete vi biti ti koji ćete držati lekcije nekome drugom. Ako i danas vas ti ljudi savjetuju. I tu je problem to licemjerje. A ja smatram da smo trebali provesti ilustraciju. Ne ilustraciju u smislu da ćemo nekoga ko je bio suradnik bivšeg režima, da će se tom čovjeku nešto, naravno ako je bio uključen u montirane procese, ako je nekome nanesena neka šteta, ako je bio udbaški zločinac kao što su Perković, Mustač i ovi, ti trebaju odgovarati. Ali ako je bio samo dio režima iz nekog svog interesa, ok, ali ne možeš onda biti dio strukture koja je vladajuća, koja donosi odluke. Barem nakon Oluje kad smo oslobodili Hrvatsku ili mirne reintegracije. Ako su nam ti ljudi trebali do Oluje, do 95. pa nisu nam trebali kasnije. I sad ste vi ti koji držite lekcije, a pazite, pa mogli ste, evo, HDZ i SDP kad smo mi predložili taj zakon uoči lokalnih izbora, zajednički ste glasali za zakon jer ste znali da dolaze lokalni izbori, da će vas koštati ako ne podržite taj zakon. Čim su prošli izbori, čim je Most izletio iz Vlade, donijeli ste izmjene zakona da se taj zakon izmijeni. A Zakon o HRT-u, znate li što je s tim bilo? Pao na Ustavnom sudu. Opet se odigralo za privatne interese. Opet se odigralo za privatne interese i za privatne džepove. I to je ono što mene boli i pazite, kad se pozivate na hrvatstvo, kad se pozivate na antikomunizam, kad se pozivate na kršćanstvo, evo rekao vam je jučer kolega Raspudić, vi ste u Zakonu o elektroničkim medijima glasali za rodnu ideologiju, svi. Za zakon koji omogućuje progon kršćana u Hrvatskoj. Ako kažemo da je muško muško, žensko žensko. Znači, medij koji objavi pobudnicu liberalnog pape Franje protiv rodne ideologije može platiti astronomsku kaznu. I pazite, vi sad pričate o kršćanstvu. Nemojte. Licemjerno je to. A sve za potrebe izbora. I pazite, veći grijeh
čini onaj koji donosi grešan zakon nego koji počini nekakav osoban grijeh. To je veći grijeh. Jer zakoni utječu na klimu u društvu. Osobni grijeh pogađa tebe i tvoje najbliže, a zakon koji donosite pogađa cijelo društvo. Ja vam sada ne sudim, ja govorim za ubuduće svima nama kada donosimo nekakav zakon, kada dižemo ruku za nešto. I ja se nadam da će evo na izborima koji dolaze hrvatski građani izabrati opciju koja je i nacionalna, koju vi ne možete reći da je protiv hrvatskog identiteta, protiv hrvatskog jezika, protiv onoga što ja mislim većinski hrvatski narod podržava. Jer zašto je HDZ toliko dugo na vlasti? Evo jedno pitanje za lijevu opoziciju. Zašto HDZ tako uspijeva? Pa zato što je hrvatski narod većinski na strani onih proklamiranih vrijednosti koje HDZ barem proklamirano zastupa. Most je i nacionalna opcija, ali Most je i antikorupcijska opcija. I ne može se korupcija kriti iza hrvatstva, iza svetinja, iza Stepinca, jer je to blasfemija, to je bogohuljenje. I to se ne smije raditi. A molim da se o ovome što sam rekao očitujete. Hvala.